Uoči odgođene utakmice iz 14. kola i gostovanja u Županji, u Marsoni je na skupštini i službeno potvrđen ulazak njemačkih ulagača u klub. Počelo je sa čišćenjem igračkog kadra, dok su se pojedini sami otpisali ili svojevoljno napustili klub. Kako bi se ublažila takozvana šteta i smanjio zaostatak za vodećima, koji je ionako velik, bijelo-crni sutra u Županji imaju imperativ pobjede. Ono što je vidljivo od kako je momčad preuzeo Ivan Kutušić, a to je mali pomak u igri u protekle 4 utakmice koje je on vodio na klupi. Zabilježene su 2 domaće pobjede, i to protiv Naška iz Našica i posljednja protiv Slavonca iz Bukovlja, dok je bod osvojen u Novoj Gradiški kod Sloge. Jedini poraz bio je onaj doživljen u prvom susretu na stadionu Stanko Vlanić Dida protiv Zrinskog iz Jurjevca. Ove 4 utakmice od kad sam ja tu, mi svaku utakmicu smo bolji i bolji kao ekipa. Dižemo tu neku taktičku disciplinu, neki sistem igre, znači neku trku, jednostavno podižemo se stepenik po stepenik. I svaka utakmica, ako se gleda unazad, je bila bolja od ove prethodne. Malo rezultati nisu kako smo mi zamislili odmah da daju, ali dobro, to je fudbal. U nekom smo malo minusu, 2-3 boda kad se sve sabere i oduzme, ali ja sam generalno zadovoljan onim što momci rade, onim što pružaju, onim kako se ponašaju i onako kako se bore za svoj klub i za svoj dres. Bilo bi glupo da mi odustajemo, dokle god ima teoretske šanse, mi se tome nadamo. Ima još koliko, 18 kola do kraja, ja mislim, i ima tu puno bodova u igri i naravno na proljeće moramo još više stisnuti i tu doći do tog 3. mjesta i ostati u ovoj ligi. Dajemo malo golova što smo vidjeli na posljednje 3-4 utakmice, evo danas smo zabili 2, sve to treba sjesti. Ja mislim, kad to sjedne na svoje mjesto i kad mi budemo zabili na utakmici gol iz prve, druge šanse, da će to biti potpuno lakše, da će mi uvijek pobijediti u utakmicu. Gledajući statistiku, obrana Marsonije je druga najbolja u cijeloj ligi, te je u 16 utakmica do sada primila 12 golova. Samo je obrana vodećeg Vukovara primila manje golova, i to 10, ali je za Brođane puno veći problem napad. U dosadašnjem dijelu prvenstva postignuta su 22 gola, dok je Marsonija na toj tablici na 13. mjestu od 18 klubova. Niti Graničar i Županje nije previše učinkovit, te su oni ukupno 21 put pogodili protivničku mrežu. Iz ovih podataka nameće se činjenica da sutra u Županji ne bi trebalo biti puno golova, ili ako ih i bude, onda bi i jedan mogao presuditi pobjednika. Idemo u Županju, što bi ja rekao, da se sudarimo muški sa jednom dobrom ekipom na jednom teškom gostovanju i da probamo da se vratimo s 3 boda. Mi nemamo izbora, mi to moramo, želimo. Posle toga ide neka pauza gdje će svi ljudi iz ovog fudbalskog kluba i sportskog sektora i iz predsjednik i da izanaliziraju dobro ovu polusezonu i verovatno da pronađu sve greške koje su se desile, i ja se nadam da ih otklone i da krenemo u jednom novom, boljem smjeru za Marsoniju za drugu polusezonu, jer ja ponovo ponavljam, Marsonija neće da se odrekne ni prvog, ni drugog, ni 3. mjesta. Ove jeseni Graničar je u Županji odigrao 8 utakmica u kojima su zabilježili 5 pobjeda i 3 poraza, te im je gol razlika 16 postignutih i 9 primljenih golova. Sva 3 boda u Županji su ostavile ekipe iz Požege, Pletenice, Ivankova, Bukovlja i Vutek Sloga iz Vukovara. Pobjede kod Graničara izborili su u prvom kolu Omladinac iz Gornje Vrbe, te na posljednje 2 utakmice Zrinski iz Jurjevca i vodeći Vukovar. Od igrača u Marsoniji od ranije više nisu Mihajlo Savanović, Luka Samaržija i Matko Kramer, a od nedavno i Portugalac Sami, pa Filip Mrvelj, Domagoj Đurković, Drago Maksimović, Dominik Križanović, Ivan Brkić i Hrvoje Mišić. Prema tome, sutra će Kutušić imati sve ostale igrače, dok nema ozlijeđenih i kartoniranih. Nekad mora biti kraj, odnosno neka stanka, i došao možda u krivo vrijeme, ali vidjet ćemo, možda će i bolje biti na proljeće kad se bolje pripremimo, kad prođemo pripreme, i možda bude naše proljeće ko što su ovo proljeće imali Jurjevac, Vukovar i Belišće, pa i mi stignemo na kraju, nikad se ne zna šta će biti. Mi ćemo to da jurimo svih 17 utakmica na proljeće, mi to moramo, ovaj grad to od nas traži, ovi navijači to od nas traže. Ko to može da prati, on će biti u Marsoni, ko to ne može da prati, žao mi je. Jednostavno, to je fudbal, i sa mnom prvim, i ako nisu zadovoljni sa mnom, i ja ću da odem. To je tako u fudbalu, znači jednostavno mora klub da bude na prvom mjestu svima nama koji smo tu, i mi moramo da probamo i da damo sve od sebe. Premda sastavi Županje na posljednje 2 domaće utakmice ima oba poraza, oni su u prošlom kolu došli do pobjede sa 1-0 na gostovanju u Dardi. Obrana Marsonije najviše će morati paziti na 2 Josipa, Lotara koji je do sada postigao 6 i Lešića koji se 5 puta upisao među strijelce. S druge strane, Brođani se nadaju dobrom rezultatu s kojim bi za drugi dio prvenstva zadržali kakve takve izglede u borbi za visok plasman.